Dobar vam večer, poštovani gledatelji. Pratite Dnevnik, ja sam Mario Lipovšek. Dobar vam večer, ja nisam Mario Lipovšek. Iz večerašnjeg Dnevnika izdvajamo. Festival Melodije Istre i Kvarnera u srijedu 22. lipnja na Kastavskoj Crekvini. Kastavci ove godine obilježavaju 150. obljetnicu osnutka prve hrvatske čitalnice za Istru. Kastavski baby boom. Godišnje se rodi 100 do 115 beba. Broj turista u Kastvu raste iz mjeseca u mjesec. Dobar vam večer, dragi Mikovci i svi koji ćete to postati. Dnevnik, informativnu kartolinu Mika, započinjemo vješću kako će Festival Melodije Istre i Kvarnera svoju 4. večer održati na Kastavskoj Crekvini. I to 22. lipnja. Prvi susret Mikovaca i Kastavaca zbio se daleke 1968. godine. Do 1980. susreli su se čak 12 puta. Nakon višegodišnje pauze Mik se Kastvu vratio 2014. godine i od onda mu stalno dolazi. Ovog lipnja Kastav i Mik zajedno će zapjevati jubilarni 15. put. Crekvina će ga dočekati u novom ruhu, što će nam potvrditi i prilog koji slijedi. Kastav je veliko gradilište, a i je sve paritjano za Miku, pitat ćemo i gradonačelnika Ivicu Lukanovića. Pa kao što morate vidjeti, tu evo za nas nije još sve pripravno, ali bit će. Evo za ovu priliku, za sljedeći Mik, Kastavska Crekvina, pa sad će već prvu fazu svoje rekonstrukcije, konzervatorski dio odradit će i restauratorski dio točno do datuma kad Mik treba početi u Deva Kastve. Znači, Mik će kantati na Crekvine, a zapravo kroz Mik ćemo promovirati novu fasadu ovega monumentalnog zdanja. Tako je, facelifting naše drevne Crekvine bit će poklon svim gledateljima i našemu Miku. No, nije samo facelifting Crekvine novina koja će Mikovce dočekati ovoga lipnja. Ljeto koje slijedi, ljeto je realizacije mnogih planova što su ih Kastavci zacrtali i začeli tijekom posljednjih 8 godina. Činjenicu da je Kastav jedno velo gradilište moramo doslovno vidjeti na svakom koraku. Pa je, puno ljudi se doselilo zadnje vrijeme u Kastav. Povećal se broj stanovnika, potrebe su na svakem korake bile sve veće i veće. I ovo je sad leto prave realizacije. Finjujemo jaslice, finjujemo i utrku s vremenom da osiguramo dovoljno mesti za našu decu v naših predškolskih ustanovah. Sad će ih biti preko 300 zbrinuto. Osim tega je i škola finjuje jednu fazu rekonstrukcije i tu je bilo dosta problema. Sad bi i to trebalo biti rešeno. Ne samo škola i vrtić, nego i parkirna zona ispred tega kompleksa ki je za nas jako važan, bit će komotneja jer se prometnica seli malo niže i rješavamo i jako značajno pitanje za nas, a to je prometno rješenje koje je značajno za naš grad i za funkcioniranje. Je, stvarno se dosta delava Kastve. Blago toj deci, sve će njino stati. Zato slušamo moju htjeri Mirjana Bobuš. Da te čuvaju svi anđeli s neba, da ti Majka Božja prati pute, da ti kamik bude tepa kako doma, da te vali zlibju i s tobom se čute, da si najdeš sve častih iskala, pa tuljini besede ti se zlate, da si sritna, zdrava i kontenta, svaku večer je to molitva za te. Broj stanovnika Kastva iz godine u godinu raste. Kastav se po pitanju nataliteta ne može požaliti. Godišnje broji od 100 do 115 novorođenčadi. Stoga jako veseli vijest da će uskoro dobiti nove jaslice. A veseli činjenica da od 1. rujna niti jedno od 350 djece neće ostati neupisano. Iz Kastavskog dječjeg vrtića Vladimir Nazor, gdje pliva kao riba u vodi, javlja se naš reporter Borna Šmer. Jušto tako, ja sam sad svoj nasvojen, a Kastve ne nedostaje ni djece, a ni vrtića. Je tako? Je, tako je. Evo, zadnjeg 7 let, koliko sam ja ravnatelj, došli smo od broja 86 na 350 djece koji ćemo, nadamo se, upisati 1. rujna. Znači, jako natalitetno područje, jako puno djece i tako smo mi krenuli zauzeti sve moguće pozicije koje su bile slobodne. Ovo je jedna od njih u Starom gradu, tu se nalazi naša engleska skupina u kojoj ima 25 djece, u skupini do 50, u glavnom objektu 150 i u Spinčićima još 50. Borna, ja ću bolje od tebe, vraćamo se na studio. Ne da je Maletina bolja od kolege Šmera nego i od tebe, kolega.
Ok, vraćamo se Borni. Borna, izvoli. A za ovaj prilog treba se i pripremiti jer se upravo nalazimo na gradilištu gdje će uskoro niknuti novi dječji vrtić. S nama je ravnateljica dječjeg vrtića Vladimir Nazor, Helena Ninković-Budimlija. Naš dugogodišnji san se pomalo ostvaruje. Iza nas vidite skoro dovršen objekt dječjeg vrtića i dječjih jaslica Vladimir Nazor. I ove godine nadam se da ćemo po prvi put uspjeti upisati svu djecu koja se prijave u naš vrtić, s čim imamo problema zadnjih 10 godina. Evo, nadamo se da ćemo započeti školsku godinu u 5 objekata vrtića Vladimir Nazor. Hvala vam lijepa, a mi se vraćamo vama. Ako kad de paše pjesma ovačo sadre, koliko uz Kastavce, ne znam. Delan, Delan, Galijano Pahor. Zato delam, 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 celi dan i noć, kim mi ne veruje, more s manom poć. Zato delan, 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 celi dan i noć, kim mi ne veruje, more s manom poć. Kim mi ne veruje, more s manom poć. Ova godina je za Kastavce i godina u kojoj obilježavaju značajne obljetnice. Onog tko imalo zna o bogatoj povijesti ovog drevnog grada neće začuditi njihov broj. U prilogu koji slijedi, gradonačelnik Kastva iz bogate riznice jubileja izdvaja 2 najznačajnije. Ovo leto imamo jednu mlađu obljetnicu, to je 25. vrlo značajna obljetnica Kastavskega kulturnog leta. Program je posebno dobar, ja bih rekao, lističe se u odnosu na ovih zadnjih par let. Biće strašno interesantnih koncerti, predstavi, vrlo uglednih gosti kojih nemamo baš često priliku vidjeti tu na Kvarnere. A za me jedna vrlo interesantna, vrlo značajna i važna obljetnica je 150. obljetnica prve hrvatske čitalnice za Istru. To je povijesno značajno, to je prosvjetiteljski značajno, to je stvar koju treba ljudem potencirano odpred i da shvate čas se zapravo zbivalo pred toliko puno let v našem Kastveju. Mario, ne ti, nije li slogan čitalnice upravo slogan kojeg gradonačelnik često koristi? A to je slogan Složimo se. Da je u duhu te krilatice koju je koristila naša 150. obljetnica i dan danas malo više stvari, da se više stvari odvija na taj način, bilo bi sigurno i boje i lepše za sveh. Ali ono će je sasvim sigurno, Mik je manifestacija ka izuzetno dobro počiva na takove krilatice. Evo i ja moram reći da su i Mik i Kastav v toj sloge ujedinjeni i da za nas važi taj slogan dan danaska. Slažemo se. Složno. Kastavsko kulturno leto zasigurno je manifestacija koja bogatim programom u grad privuče brojnu publiku. KKL još od 1993. godine kad je začet puni gledališta, a u godini u kojoj slavi 25. rođendan donosi brojna iznenađenja. I opet Borna Šmer. Velika je to obljetnica koja dovoljno govori o važnosti ove manifestacije, a više o načinu na koji će se proslaviti ova 25. obljetnica reći će nam Jelena Milić iz Kastavskog kulturnog leta. Pozdrav. Da, velika je obljetnica, 25 godina od početka Kastavskog kulturnog leta. Slavimo srebrni pir, slavimo 4 stoljeća djelovanje ove organizacije koja je krenula 1992. kada se grupa građana na čelu sa gospodinom Milivojem Jelovicem počela baviti organizacijom kulturnih programa i organizacijom predstava u Kastvu. Dakle, ove godine vodili smo se konceptom i samom idejom da ponovimo najuspješnije izvedbe u proteklih 24 godine, da na taj način najbolje proslavimo jubilej, ovu obljetnicu od 25 godina, pa će se tako ponoviti neke od najuspješnijih izvedbi u posljednje 24 godine Kastavskih kulturnih leta. Koliko čujem, jedan od povratnika na KKL biti će i Tomi Emanuel, o čijem se prvom nastupu na ovom festivalu i dan danas priča. Tako je, ove godine na festival gitare vraća se jedno dobro znano ime kastavskoj publici. Dakle, 2003. je nastupao ovdje, mnogi se sjećaju tog koncerta, bilo je kišno vrijeme, jedan gospodin iz publike je došao s kišobranom i čekao dok Tomi Emanuel ne završi svoj nastup. Nadamo se da kiše neće biti ove godine i on nam dolazi ponovo kao predgrupa
Damir Halilić Hal. Koji su još od nekih velikih imena koji će nastupiti na ovogodišnjem KKL-u? Od glazbenih imena imamo Josipu Lisac sa mladim kantautoricama Lovely Quinces Luce i Dinom Rizvić. Zatim dolazi nam princ Vdaha iz Bosne, Božo Vrećo. Nastupit će dobitnik Porina ove godine Matija Dedić. A od dramskih programa imamo onako klasične predstave koje će privući sigurno velik broj posjetitelja, publike koja nam je vjerna svih 25 godina. Hvala Jeleni. Ima li bolje pozivnice od ove? Svi u Kastava. Ima, kako ne. Fran Amerikan. Va Kastavren sa svoj. Ti samo vodi. Fran Amerikan. Osnovnu školu Milan Brozović pohađa čak 665 učenika. Dodamo li tome i glazbeni odjel sa 38 učenika, nikakvo čudo što svih vesele radovi na proširenju školske zgrade. Što se to točno radi i gradi, čućemo u sljedećem prilogu. Na čemu se sve radi? Radi se na 4 građevinske cjeline, znači radi se na rekonstrukciji i dogradnji potkrovlja školske zgrade, radi se na izgradnji dizala, radi se na dogradnji istočnog dijela školske zgrade i četvrta cjelina je bila rekonstrukcija krovišta koje je bilo sasvim u drugoj funkciji i sad je napravljena cijela rekonstrukcija krovišta školske zgrade. Pretpostavljam da su time uvjeti samog rada uvelike poboljšani. Uveliko su poboljšani kao i organizacija nastave, tako i uvjeti nastavnog odgojno-obrazovnog procesa. Onda je, pretpostavljam, gušt pođpul vas va školu, pa ako zatreba, ja pokucam. Može slobodno, vrata će vam biti otvorena. Pa možda biš mogao finit konačno taj 8. razred. Hoću, čim prođem 7. On je na Miku bio gotovo sve. I kompozitor, i tekstopisac, i izvođač, i public relation, čovjek za odnose s javnošću. On je naš večerašnji gost, on je Vjeko Alilović. Vjeko, dobro ti večer. Kako je bilo na samom početku Mika, dakle pričamo o 1964. godini? Mario, 64. je čovjek imao godinu dana. Njegovi počeci Mika. Dobro, mislim, po godinama izgleda mi tako. No, kako je bilo, dakle, na počecima tvog Mika? Hvala lijepa i na ovako lijepom uvodu. Dobro večer vama. Kako je bilo? Pa, moji počeci sa Mikom, baš sa aktivnim sudjelovanjem u Miku su krenuli 1994. godine kao dio pratećeg sastava Duška Jeličića i kao autor teksta za pjesmu Jolanda. I to je bilo moram reći odmah u startu veliko uzbuđenje jer sam Mik pratio i prije, i onda je bilo stvarno zanimljivo se pojaviti na tako jednoj velikoj manifestaciji, a uz to još čak i kao autor. Onda ti zapravo nije bilo teško napisati tekst za Mik, kako si se poslije pojavljivao i kao tekstopisac. Radio sam prije toga tekstove, ali nekako na Čakavštini puno manje. Ali s tim kad je Mik se obnovio 1993. godine i onda je bio i taj Tace Čaval je dobio taj svoj zamah veliki. Jednostavno, kako bi rekli domaći, oprala se špina, počelo se pisati na Čakavštini i onda je u biti čak i godinama sam i pisao čak isključivo na Čakavštini, upravo potaknut tim Mikom i uspjehom na kraju krajeva i prve pjesme, znači Jolande koja je bila dosta, evo i dan danas rado slušana. To ti je dobro išlo jer za neko tih tekstova dobio si nagradu kao najbolji tekst, dakle, te godine Mika. Koje se godine radilo i koje pjesmi? A radilo se od 2015. dakle, o prošloj godini. Dakle, radi se o pjesmi Sve do broje, koje je prošle godine na Miku izvodio Giuliano, koje je za mene bilo potpuno iznenađenje u biti dobiti takvu nagradu. Kad se najmanje nadaš, kada ne razmišljaš, bilo je 95. godine u užem izboru za tu nagradu sa pjesmom Vadihe mora Radike Šverko, ali evo 2015. dakle 20 godina nakon toga se i to dogodilo. Tvoja funkcija na Miku danas? Pa danas na Miku imam dvije funkcije. Jedna je funkcija izvršnog producenta, jedna je funkcija PR-a. Dakle, u principu, ajmo reći, desna ruka
samom direktoru u organizacijskom smislu. Očito si Vjeko sposoban čovjek, puno si toga bio na Miku, ali nikad nije bio voditelj. Hvala ti lijepa. Daj, digni sidro, neka metar nosi, kamo bi hotel i pusti na što ju piše, da ti manje, možda više, samo neka more tuje, neka tvuje, se dobro je dok se naviga, se dobro je dok se naviga. Daj, digni sidro, neka metar nosi, kamo bi hotel i pusti na što ju piše, da ti manje, možda više, samo neka more tuje, neka tvuje, se dobro je dok se naviga, se dobro je dok se naviga. Jedna jedina i neponovljiva Žlahtina Toljanić, gospoja među žlahtinama. Neovisno o dobu godine, u Kastvu je uvijek živo. Zima privlači karnevalskim događanjima. Vinoljupce mame, ocjenjivački susreti kastavskih vinara. Jelenina, blagdan posvećen zaštitnici Kastva Svetoj Jeleni, kao i proslava Dana grada, napuni kastavske trgove i ulice. A Kastav Blues Festival, Chanson Fest i KKL mamac su za horde ljubitelja glazbe i ostalih kulturnih poslastica. Bela Nedeja je pučki blagdan koji u Kastav privuče desetke tisuća posjetitelja. A adventska kastavska priča mnogoljudna je priča za sebe. Dodamo li tomu i pitoreskne kastavske ateljeje, spomenuli smo samo djelić kastavske turističke ponude. Cijelokupnu sliku oslikat će nam prva dama kastavske turističke zajednice, Dolores Kukurin. Gost koji odabere upravo Kastav može doživjeti taj šarm jednog onako srednjevjekovnog grada, ali i u brojnim muzejima malim vidjeti jednu ispričanu priču kako se nekad živjelo i na čemu je zapravo počivala povijest ovoga drevnog grada. Tako je, da, Mali zavičajni muzeji, dakle uz muzejsku zbirku kastavštine, mogu se pogledati i Mali zavičajni muzeji, a to su Idičina Peknjica, Vikotova bačvarija, Osojnankova kotlarija i imamo još dakle i Kovačiju. Dakle, u prostoru bačvarije mogu se pogledati alati, dakle bačvarski alati, i naravno da je to isto tako jedno lijepo mjesto koje se može napraviti i degustacija, prezentacija, a u ljetnim mjesecima i poneki manji koncert. U Peknjici, dakle u Idičinoj Peknjici koja je posvećena na neki način zadnjoj pekarici poznatoj Kastavki, se svaki petak, praktički prvi petak u mjesecu, je također jedna manifestacija Petkom u 5 u Peknjici, gdje se može degustirati kruh, dakle upravo iz te najstarije krušne peći, što je to vrlo zanimljivo, a naravno što ponovno upravo je da radite jedan spoj i modernog, dakle od bluza, tradicije, zanata, što je sigurno posjetiteljima zanimljivo. Dijelom upravo tih zanata možemo vidjeti i na našoj poznatoj Beloj Nedeji. Sve u svemu, Kastav je grad u kojem se ima što vidjeti, ali i doživjeti, a onda i kušati. Ono što je naš terenski izvjestitelj Mario Belica imao čast kušati je čaša Belice Dejana Rubeše, apsolutnog pobjednika ovogodišnje smotre kastavskih vinara i vinogradara koja je okupila 80 izlagača. I moramo reći, s obzirom na lanjsko jako kvalitetno vinogradarsko leto
izuzetna kvaliteta kastavskih vin. Dakle, slobodno moramo reći, od kad je Belice kao udruge i od kad je natjecanja, a to je već 11 let, v Kastvu definitivno više nema slabega vina. Spomenuli smo udrugu Belica, od nje zapravo se počelo revalorizacija te sorti. Kako danas ta udruga stoji? Evo, ta priča se, ča bi se reklo ono, zakotrljala i neće više stat. Ovo kada mi stojimo je rezultate priče, dakle, ovo je jedan mladi, kontrolirani nasad kastavske Belice, dakle, kastavskih autohtonih sorti, Mejsko, Verdić, Divjaka, od kega u konačnici i nastaje vino Belica. Ali dotaknut ćemo se i još nečega s čem se morate pohvaliti, Dejan, ne samo ove nagradi, nego koliko sam čuo da bromare i vinogradarstvo, i vinarstvo, i podrumarstvo. Kada ste boji? A teško je to reći u stvari ljubav mora biti svagdje, va svakem dele, pa tako i va oven. Ki ovo ne voli, neka se ni ne pača. To jednostavno moraš volet da biš ti svaki dan bil v ružah ili za polne, odnosno večeru v konobe, da li sam ili s prijatelji, ke hvala Bogu ne fali, ali moram spomenuti, ne fali ih kad se ji pije, ali Boga mi ne fali ih, sve ovo ča vidite su njihove ruki posadile, ja imam samo 2, a bez njihovih ovo ne bi bilo moguće. Dakle, oni intenzivno i zaista iskreno živeju ovu moju vinarsku i vinogradarsku priču. Ja, još to tako i ja vam moram posvjedočiti da sam ja lepo živeo ovu vinarsku priču i pozdrav studiju. A, lijepi moj čovjek, si moga čaj poispate, ne bi tako vreća palo Prvo, tega ni tamo malo, tega je bilo kabal za pit, a drugo, a ih za poistije. Hvala Bogu, gastronomske ponude u Kastu ne manjka. Tu je toliko konobi, oštariji, kafići, pizzeriji, restorani, a naš Borna Šmer, koliko god je mlad, ali ima nos. Zibralj je jednega od najboljih. Tu je i biser kastavske enogastro ponude, butik, hotel, restoran Kukuriku, o kojem će nam nešto više reći naš gost Nenad Kukurin. Dobar dan. Znači, nalazimo se u centru Kastva, trg Lokvina, znači to je, iza nas je kaštel, od koga smo mi napravili hotel, butik hotel sa 15 soba i prekrasnim restoranom. Znači, naglasak je na sezonske namirnice, na lokalne namirnice. Znači, imamo jako puno stranaca, puno turista i želimo im dočarati, znači, naš kraj u pravom svjetlu da uživaju okusima i mirisima našega kraja. Dakle, dojmovi gostiju su dobri. Pa, jako dobri, znači gosti nam se redovito vraćaju, booking se pojačava, ova sezona kao što se najavljuje, imam osjećaj da će biti jako dobra i mislim da ja sam inače optimista, a mislim da samo da nas vrijeme posluži, mislim da ćemo napraviti jako dobre rezultate ove godine. Ma, si vidjeli kako rijera pelja na Kastav? Mislim, 18 zreki i 37 sopatije. A onu treću nisi vidio? Ku? Od Pere Panjkovića i kolaža. Kurijera. Za kurijeru ni za žensku nikad ti ne rabi teć. Sećaja će za nju bludiš, ona pređe ti poveć. Kola fjakarih počini, vraginju i prešu zel. I sakanova kad ti pride, od stare boje model. I sakanova kad ti pride, od stare boje model. Šta još imamo do kraja? A opet se javlja ovaj. Znaš kako bi se zvala žena od Borne? Kako? Ratoborna. Dečki, mislim da malo ozbiljnosti ne bi škodilo, ipak je ovo dnevnik. Vidi malo. Malo ćeš ti nama na trening, dečko, znaš? Počeli smo se i bahatiti. Kad smo već kod treninga, najavit ćemo našu stalnu rubriku Sport i glazba. U rubrici Sport kažemo kako Kastvom vlada sportski duh. Brojni su sportski tereni, brojni klubovi, brojni sportovi, a i 2 dvorane našli dom u Kastvu. Tko, što, gdje i kako govori se u prilogu koji slijedi. Borna! U Kastvu, osim što se ulaže u kulturne objekte, osim što se ulaže u dječje vrtiće i što se gradi na sve strane, vlada i jedan pravi sportski duh. A o njemu će nam nešto više reći predsjednik Odbora za sport i tjelesnu kulturu Bojan Marčić. U zadnjih 5 godina imamo ovu lijepu kastsku ljepoticu sportsku dvoranu
koja je doprinijela kasnom sportu, jednu stepenicu više, digla tu razinu i od tada dolaze rezultati puno veći, puno ozbiljniji, od kluba do kluba, od sporta do sporta. Uz ovu dvoranu u zadnjih godina se izgradila i Vidikovac dvorana koja se renovirala, još nije u potpunoj fazi za otvaranje, ali se radi na njoj. Prošle godine smo postavili novu travicu na igralištu, tako da smo doprinijeli tom razvoju vanjskog igrališta, košarka, nogomet i odbojka su vani aktivni. I evo, zadnji projekt koji imamo, to se vidi odavdje, je fitness park. Svi klubovi imaju rezultate, počevši od košarke, odbojke, karatea, malog nogometa, tenisa, šaha, svih ostalih, ne bih sad htio nabrajati, sve ne želim nikoga da izostavim, ali mislim da svi su tu i jasni s rezultatima. Mislim da to je jedna lijepa slika grada. Jedan grad koji ima nekoliko tisuća stanovnika, skuplja velik broj sportaša, uz veliku suradnju, dobru suradnju među sportskih klubova, škole i vrtića, tako i grada. Grad to prati, grad to cijeni i u budućnosti će mislim biti još kvalitetnije. Ovo je bio sport, a sad glazba. Da se Kastav ne treba bojati kako mu u budućnosti neće imati tko svirati i komponirati. Svjedoči i otvoreno glazbeno odjeljenje pri osnovnoj školi Milan Brozović. Daskama KKL-a, a i ostalim kastavskim glazbenim događanjima jednog će dana suvereno vladati polaznici ovog odjeljenja. Tako je, znači glazbeni odjel pri osnovnoj školi Milan Brozović Kastav krenuo je sa radom 9. studenog prošle godine. Možemo se pohvaliti za sada sa 38 učenika i sa 6 razrednih odjeljenja i naravno sa novim upisima koji nam slijede u mjesecu svibnju, tako da se evo nadamo početku nove školske godine u puno većem broju, što bi trebalo biti skoro za duplo više djece. Rekli smo koliko odjeljenja, ali zapravo ki se instrumenti moraju navaditi? Znači, moraju se navaditi klavir, gitara, harmonika, violina i klarinet za sad. Ki su plani kada vidite cilj ove glazbene škole Vakastve? Ajme, ovako ti to vidim, va nekoj veloj zgrade, va grade Kastve, puno instrumenti, s 200 učenika i nekako 22 profesora otprilike. Zna sam da će prvo li potle prid do celega orkestra i do pozornice. A kad smo kod pozornice, možda za kraj da se spametimo jednega hita grupe Jamasova, koji inače kantaš dok nisi profesorica. Mislim da je šlo nekako Leto na Kvarnere. I tako nekako, otprilike. Ja znam naslova, ti znaš kako je to šlo. Može. Na šamaj, na porticu, na porticu, na belicu, slatku istarsku vodicu, mošćenice, kokoštice, na Volosko, o gospodsko, Opatiju, Korakiju, Valobran, na Kostanj, za obađe tega pan, moj rodni kraj, moj zavičaj, sunce altaš, najlepši si znaju jednu grotu, ne bim ti kambjala, za niš na svete ja ne bim te dala. Festival Melodije Istre i Kvarnera i ove godine nastavlja suradnju s učenicima Opatijske ugostiteljske škole koji su smislili koktel za svaki grad ili općinu koja će ove godine ugostiti raspjevanu karavanu. Na brege je zrasal, zbršljanu nabrasal moj Kastav. Kastav već ima i ne samo jednu pjesmu posvećenu sebi, ali od sada ima i koktel. Za to su se potrudili u ugostiteljskoj školi u Opatiji, naravno pod mentorstvom gospođe Vilme Krivokuće. Kakov je to koktelče nas čeka za Kastav? Zove se Crekvina, a posvećen je starom kamenu povijesnom u Kastvu. Sastav koktela je belis, znači irski liker, krem i vodka. To mi jako fino zvuči. Još ako je onako te lijepog bijelog tona, kako da je storen zamer. A vama je poziv, dođite na Miku Kastav. I kao i uvijek na kraju našega dnevnika, poštovani gledatelji, vremenska prognoza. Kakvo nas vrijeme očekuje u Kastvu 22. lipnja, zna Mario. Mario? Roberte? Mario. Hvala lijepa. Eto kako nas vrijeme očekuje na Kastavštine. Nažalost, za Kastavce nemamo dobre vijesti. Kao što možete vidjeti na našoj karti, Beliti pljusak, 13 pljusak, Tikovići pljusak, Crekvina pljesak. I to za festivalsku večer Mika. Poštovani gledatelji, bilo je to sve za večeras. Ne propustite novo izdanje Dnevnika za točno tjedan dana na vašoj omiljenoj televiziji. Bohi se.